Dobar dan svima. Dobrodošli u grad Dugo Selo. Sigurni grad. Naime, teško mi je i tužno bilo u nedjelju, kada sam doznao o tom slučaju, dopisivati se sa ocem oštećenika. Ja sam to poživio, svi smo skoro to poživjeli koji smo imali normalnu djecu, kako bi rekli. I naravno da kad se tako nešto dogodi, svi uprlju oči u izvršnu vlast, u gradonačelnika, u institucije. I u ovom slučaju mogu vam reći da, kao i svaki puta, prvo razgovaram sa roditeljima, nakon toga ako želi sa djecom. I tužan sam što se to događa, sporadično, ali se događa. Ali kada vam se počne događati češće, naravno da se javnost digne i javnost se mora dići. U takvim slučajima javnost se mora dići i moraju znati što rade institucije. U ovom slučaju, kao i u prošlom, institucije su odradile svoj posao po zakonu. Puno toga ne može ići u javnost zbog kaznenog postupka, ali i u slučaju u kolovozu i u ovom slučaju svi su promptno reagirali. Tužno je to da skupina mladića i njihovi roditelji ne shvaća što rade. Tužno je što u našem društvu postoje roditelji koji nisu odgajatelji, nego su jednostavno slučajni prolaznici. I sve ovo što se događa, ja uvijek krivim samo roditelje. Mi smo društvo u cjelini kako jesmo, ali roditelji su ti koji moraju paziti na svoju djecu do 18. godine. To je njihova obveza. Makar kazneni zakon kaže od 14. do 18. godine su podložni kaznenar. Po meni uvijek su roditelji ti od kojih počinju. Zatim predškolski, školski odgoj i sve ono ostalo što se događa. Apeliram na sve kolege u izvršnim vlastima da poduzmu korake koje mi u međuvremenu poduzimamo i ja ću im dati podršku na sigurnost svojih građana. Grad Dugo Selo u ovom slučaju ništa osim sigurnosti ne može pružiti svojim građanima, a to ništa je, su kamere, obrazovanje, poticanje udruga, civilnih udruga da jače djeluju na tom području, da se maknu od politikanstva i da krenu sa odgojem društva. Društvo koje je ušlo u Europu prije 9 godina mora prihvatiti neke europske uzuse, a to znači da se mora brinuti o svim članovima zajednice. U ovom slučaju to su mladi koji samo žele normalno živjeti, ali postoje i oni koji jednostavno su isfrustrirani obiteljskim odnosima i isfrustrirani su onim čime što čuju od roditelja, a većina tih je čula od roditelja ono što ne bi trebala djeca slušati, politiku. I zato apeliram na sve udruge da se počnu baviti više mladima, odnosima u društvu, da smire tenzije i na taj način smire i te mlade ljude koji su isfrustrirani, krenuli u boj, maskirani, po meni kukavice, sa djecom slabijom od sebe. Naravno da sve to dovodi do toga da je društvo isfrustrirano, da traže osvetu, da traže ponovno djelovanje nečega što već djeluje, ali informacija je ta koja je bitna. Ovo su danas relevantni podaci, jučer sam se ponovo čuo sa roditeljem oštećenika i to je moj posao, da građani grada Dugog Sela znaju da je ovo siguran grad. Dakle, već nekoliko mjeseci smo u postupku implementiranja sustava video nadzora kroz cijeli grad. Znači, sad kroz nekoliko tjedana bit će ishođena i svi potrebne dozvole od strane Ministarstva unutarnjih poslova za nadzor 15 do 20 lokacija javnih površina u gradu, što će definitivno poslužiti i prevenciji budućih sličnih ovakvih incidenata. Da postoji grad, no sve jedna takva skupina postoji, neću se praviti kak sam riberas. Ali jednostavno u ovom svim postupcima svaka greška vam može dovesti do obrnutog. Inače, ja kao liječnik položio sam psihologiju i psihijatriju i poznajem i radim sa djecom s posebnim potrebama i prepoznajem u takvim slučajevima neke devijacije. Mi kao društvo, prije svega opet ponavljam, roditelji su ti koji moraju, ako vide devijaciju kod svog djeteta, a danas imamo doista dovoljno takvih i udruga i ADHD, da ne kažem, i ustanova i dovoljno stručnjaka i logopeda, neka se ne srame svoju djecu za njihovu dobrobit odvesti na takvo mjesto. Nažalost, velim, često se događa da roditelji iz srame ili straha takvu djecu ne odvedu tamo gdje treba i što se dogodi? Djeca završe sa 19 godina u zatvoru i cijeli život su problematični.
To je problem ovoga društva. Što se svi skrivamo iza nečega što je očigledno. Ili iz srama, ili iz straha. Jednostavno moramo sebi reći, da, to je moje dijete, ja ću učiniti sve za njega u krajnjem životu. Ako vi odustanete od tog djeteta, a ovdje su izgleda odustali od tog djeteta, koje je počinilo i onog drugog koje je počinilo. Hormoni u toj dobi, od 13. godine dalje kod dječaka, bujaju vrlo brzo. I ja sam imao 13 godina i svašta se događalo. Ali kada imate utjecaj okoline koji je negativan i ovaj utjecaj društvenih mreža koji potiče, znači oni su snimali taj događaj. Zašto? Da budu popularni. Hoćete iskreno, i ovo tu je njima dao popularnost. Ja im nasuđujem, na nama da im pomognem. Najlakše je čovjek osuđi strpljeno. Ako si sve učinio da mu pomogneš da ne napravi to djelo, onda možeš reći da si ispravan.